devete godine maštam samo da budem pijanist, ja u stvari nikad u životu nisam maštao ničem drugom. To je jedino što sam se htio baviti cijeli život. Susret s klavirom je bio kad sam imao 8 godina, moj najbolji prijatelj Aleksandar imao pijanino u svojoj kući i znam da od početka mene taj instrument toliko zaintrigirao, toliko fascinirao, ja sam stalno nešto pokušavao svirati na njemu i pokušavao preludirati i mislim da je bilo nakon jednu godinu dana kad sam imao 9, sam u stvari nagovorio svoje roditelje, prvenstveno svoju majku da me upišu u glazbenu školu. To je bilo svima dosta interesantno, s obzirom da ni moji roditelji, ni neko u obitelji nije imao kontakt sa klasičnom glazbom. Nije mi bilo jasno, dakle, taj neki moj veliki interes i velika ljubav prema klaviru, ali eto jednostavno, ja sam se zaljubio prvenstveno u instrument i onda poslije u glazbu, kao samu klasičnu glazbu. Moram reći da sam bio dosta kao i druga djeca, dakle, nekad vrlo često mi se stvari dešavalo da bi više volio provesti vrijeme na ulici igrajući se s prijateljima na loptu ili na nogomet, nego da sam vježbao doma. Ali kad bi se dovelo pitanje sviranja, dakle javno muziciranje pred publikom, tu sam uvijek bio vrlo strastven i to je nešto što me cijeli život u stvari zainteresiralo. Već u prvom razredu on je pokazao da može svirati gradivo drugog razreda. Ja sam bila sretna što sam pronašla put da te njegove sposobnosti usmjeravam, da ga zainteresiram sve više za literaturu koja dolazi, da osmišljavam tu literaturu na način da on razumije kao malo dijete. I vidjela sam da on puno dobro to prihvaća i tako. Kad je prošla osnovna škola, on je jedan razred preskočio. Znači, skupa smo zapravo bili 9 godina umjesto 10. Sjećam se kad je rat počeo, ja sam imao 15 godina. I sjećam se prve sirene koje smo čuli. Bilo je to jesen i u daljini smo čuli bombardiranje. I onda se oglasila sirena, znali smo o čemu se radi. I po prvi put smo... Moja obitelj i ja su išli u naš podrum, odnosno sklonište u našoj kući i od onda 7 dana nismo izlazili iz tog skloništa, to je bilo najveći napad na Šibenik i ja mislim da je bilo 1000 granata u prosjeku dnevno su padale na grad. Rat je trajao 4 godine i iz početka smo svi bili vrlo prestrašeni, pogotovo moji roditelji koji je naravno veća odgovornost da se boji za sebe i za svoju djecu, ali jednostavno ja sam uvijek govorio da mislim da je najveći problem ako staneš živjeti, ako izgubiš volju za ičim i ako stojiš u podrumu bez da imaš interes za išta, za bilo što drugo raditi. I mislim, nakon nekog vremena, bez obzira na strah i opasnosti što se dešavalo oko nas, svaki je našao nešto svoje da se bavi s nečim, da nastavi živjeti. Ali mislim da je najgore kad prestaneš sa svim, uopće onda ne funkcioniraš. I eto, klavir je bio nešto što je mene u stvari u toj situaciji spašavalo. To je bila jedna moja svojevrsna oaza u kojoj sam se ja nalazio kad su bila ta najveća bombardiranja. To je bio moj svijet u kojem se sad zatvarao i onda sam jako puno i vježbao u to vrijeme i jednostavno zato što je to bio moj bijeg. Nakon toga život je postao vrlo opasan. Ja se sjećam, ja sam u glazbenu školu išao pješke, bilo je nekih 20 minuta da smo živjeli na brdu, glazbena je bila dolu u centru. I znam da smo imali pravilo kao da nikad ne prolazi ulicom gdje je pala bomba, jer oni imaju koordinate tih ulica i uvijek postoji opasnost da se ponovi udar. I znam da smo svaki put kad bi pala granata išli u neku drugu ulicu i jednostavno jedno vrijeme sjećam se da više nije bilo ulice ni puta gdje nije pala bomba, pa smo jednostavno više išli bilo kojim putem, odnosno najkraćim putem do glazbene škole. Rat je bio, Šibenik je bio stalno pod granatama.
tim zvončićima. Ljudi su ginuli, škole su se i otvarale i zatvarale. A mi smo odlučili pripremati jedan program za akademiju. To je bilo moje prvo natjecanje. Ja sam imao veliku tremu, u stvari nisam nikad imao kontakt sa nekim drugim glazbenicima, jer sam dolazio iz malog grada, pogotovo zbog rata, tako da uopće nisam znao ni koliko vrijedim, ni da li uopće ima smisla ići na takvo natjecanje. Morali smo putovati noću, autobus nije smio svjetlima proći kroz taj zadarski kraj, jer se nije znalo kad će početi napad. I sretno smo stigli u Zagreb. Pa ne znam, sam imao tremu, jednostavno nisam očekivao ništa, nisam znao uopće šta. Jednostavno sam se odlučio, svirat ću to svoje, zašto smo se spremali toliko dugo u tom podrumu i osvirat ću, dat ću najbolje od sebe. I kad sam osvirao, onda su zaustavili natjecanje, proglasili su me apsolutnim pobjednikom i znam da smo, izašli smo u hol i svi se skupili oko nas. I to je bilo najljepši trenutak u mom životu, znam da je moja profesorica plakala. I samo je govorila, Makso, šta smo ovo napravili? Ja sam isto bio u šoku, uopće nisam znao šta se dešava. Jednostavno uvijek kažem da je to nekako možda najveća pobjeda u mom životu, ne samo zbog toga što smo osvojili natjecanje, nego jednostavno u toj situaciji da smo jednostavno se usprotivili svemu tome i da smo se uhvatili nečega što u stvari nam je dalo cijeli smisao tog vrlo teškog vremena onda. Znam da prve rečenice koje je moja profesorica kad je nazvala dolje Šibenik, onda je rekla direktoru glazbene škole, dotakli smo zvijezde. I tako je počeo taj njegov uzlet. Na ponos njegov, na ponos moj, na ponos Šibenika. Eto. Jer do tada mi smo kao male, ipak sredina relativno i zatvorena, bile uvijek nekako kritički promatrani od ovih većih i nisu možda ljudi ni vjerovali da se može tako nešto dobro i kvalitetno dogoditi. Kad smo počeli raditi, moram kazati iz početka kako je on bio vrlo spretan. Jedno vrijeme me bio uvjeravao da radi redovito svaki dan, a onda sam ja dobio podatke iz muzičkog doma da svi znaju uglavnom kad on ima sat, jer dan prije toga on intenzivno vježba za razliku od ostalih dana. Jedan put da smo se poslije puno vremena našli i onda smo malo evocirali te uspomene, onda on isto rekao, ali sad ja nadoknađujem sve ono što nisam vježbao, vježbam sada po 7-8 sati, ne dam se ni jedan dan naći u trenutku da bi popustio sam sebi. Ja sam mu rekao, čuje, gdje bi ti kraj bio da si vježbao cao početka onako, ko što sada vježbaš. Imam sam sreću naići na pedagoga Vladimira Krpana, koji je fenomenalan pedagog, koji je napravio toliko toga u mom obrazovanju. Studirao sam 5 godina na Zagrebačkoj akademiji i nakon što sam diplomirao, prepoznao sam da je vrlo korisno za mladog čovjeka da promijeni sredinu, dakle da to obrazovanje, da je to vrijedno ulaganja. I ne samo zbog toga što radiš neke nove repertoare i radiš sa nekim drugim profesorima, nego samo to mijenjanje sredine, na primjer upoznavanje nekih novih ljudi u toj sredini i ostvarivanje nekih kontakata koji će poslije sigurno dobro doći kad se počne izgrađivati ta karijera. Tako da sam ja nakon Zagrebačke akademije odlučio ići u Budimpeštu na Ferenc Liszt konzervatorij i nakon toga sam išao u Skrabin konzervatorij u Parizu i onda sam još završio jednu godinu u Ecole Nationale de Musique u Nacionalnom Pariškom konzervatoriju. Ali mislim da je vrhunac tog njegovog sazrijevanja i tog uspješnog savladavanja cijelog tog, recimo, problema školovanja bio najevidentniji u njegovom prvom nastupu u Velikoj dvorani Lisinski, kada je predstavio svoj prvi disk Geste, na kojima su bila snimljena djela hrvatskih autora, uglavnom suvremenih, svih živućih.
sa koji je on u stvari, mislim da je dobio i Porina za to, ali prezentacija tog diska na način na koji je on to vidio i on se dogovorio, ja sad ne znam ko je bio, dalje bio uopće neki režiser nastupa ili je to sam Maksim napravio, to je bilo zapravo jedna parada dobre hrvatske glazbe u izuzetnoj interpretaciji Maksimove, ali popraćeno sa ovim stvarima koje su dosta tipične za zabavnu glazbu, znači sa dimom, sa hladnim ledom, sa dijaprojekcijama, sa nekakvim šarama koje su parale strop Lisinskog. Tako da je to bio, rekao bi, jedan događaj za uho, ali i za oko. Prvi album, studijski album je bio, zvao se Geste. Geste su svojevrsna antologija moderne hrvatske klavirske glazbe. Većina kompozicija su u stvari avangarde, iz avangardnog razdoblja, što je mene vrlo intrigiralo u tom periodu, jer sam većinu kompozicija koje sam svirao i repertoar koje sam imao su bile avangarda, moderna avangarda, i samo takve sam stvari koncerte i radio. I sudjelio sam na međunarodnim festivalima u Europi za avangardnu glazbu. Prvi susret sa mojim menadžerom Mel Bushom se desio u Parizu, znači to je bilo 2003. godine. Ja u to vrijeme sam studirao, bio sam student Pariškog konzervatorija i zajednički prijatelj Tonči Huljić, kompozitor koji je surađivao sa Melom na njegovim prijašnjim projektima, me negdje u Hrvatskoj vidio na televiziji i on je predložio Mel Bushu, mene kao sljedećeg pijanistu, za projekt koji je Mel radio već dugo. Naime, Mel Bush kad radi castinge, on radi castinge po cijelom svijetu i taj casting za pijanistu koji je tražio traje između 4 i 5 godina. I Mel je pristao na to, na taj naš susret. The first big groups that I promoted were Slade, and then Led Zeppelin, Rod Stewart and the Faces, The Who, The Queen, Paul McCartney. Vanessa May approached me when she was 14 years old to do some concerts with her, classical concerts. When I saw her play, I thought this was an amazing opportunity for someone so young and so talented to actually play, if you like, crossover music, which is a combination of classical music and pop music, fusion. And we did the first album with Mike Batt, and it proved to be incredibly successful. Napravili smo jako veliki posao sa grupom Bond, dakle sa prvim projektom kojega smo radili ja i Mel Bush zajedno. Njemu je cijela ta ideja došla, on je bio inicijator te ideje, baš temeljeno na nekoj muzici koju sam ja radio. Nakon toga, kad smo sa jednim gudačim kvartetom napravili posao, pojavila se potreba da pokušamo napraviti jednog ekscentričnog pijanistu. I taman kad smo ga krenuli tražiti po svijetu, zapravo je to bio posao Mel Busha, opet sam vidio Maksima, to je bio taj drugi put da ga vidim na televiziji. Huljić je osoba koja je odigrala vrlo važnu i veliku ulogu u mom životu i u mojoj profesionalnoj karijeri. On je mene negdje vidio na televiziji ili u medijima davno prije i pretpostavio da sam ja spreman ići u nešto što je malo drugačije od klasične glazbe, dakle u taj smjer crossovera, s obzirom da je on poznavao Mel Busha od prije, dakle oni su zajedno surađivali na nekim prijašnjim projektima, a on je znao da Mel Bush traži pijanistu već dugo godina. I eto, toliko je vjerovao u mene da me predloži Melu, i tako je bilo. I was approached by Tonči Huljić, the singer-songwriter from Croatia, about a pianist called Maksim. I'd actually been looking for a pianist to do some crossover music with, and he introduced me to
Maxine, and we created a crossover market then for the classical piano and pop music. Susret između Tončija Huljića, Maksima i Mel Busha su vjerovatno bili presudni za njegovu karijeru, i u toj karijeri u kojoj mu je ponudio Mel Bush, očito da Maksim izuzetno dobro pliva. Sjećam se, to je bila jedna anegdota. Ja kažem, ok, mislim da je to to. Idem probati doći do ovoga momka. I krenem zvati 988, neke informacije na telefon da mi daju mrvica u Šibeniku. Izgleda da je mrvica najprisutnije prezime u Šibeniku, jer ja sam dobio ono hrpu brojeva i krenem tražiti ko od njih, dakle zovući jedan po jedan broj, ko od njih ima veze sa nekim ko se zove Maksim Mrvica. I uopće taj kontrast imena i prezimena je bio nešto što garantira da se ne radi o običnoj osobi, jer nomen est omen, to je vazda bilo i bit će. Maksim Mrvica, znači ono, od maksimuma do minimuma. Na kraju uspijem dobiti neke koji su ipak u rodu i koji mi daju pravi broj. Javila se mama od Maksima. Kad sam rekao ko sam, onda je mislila da je zezam. Zatvorila mi je telefon da sam opet nazvao, objašnjao da sam zaista ja tako je, i da treba njenog sina. To je bilo, njen odgovor je bio: joj, molim vas, učinite nešto od mog djeteta, crno moje dijete. Pa zamislite, ima vam on još dva brata, oni se bave normalnim poslom, oni su pomorci, a on svira, ajme, meni, jel možete nešto učiniti? Dobro, kako mogu doći do njega? Dala mi je kontakt sa njim, on je u to vrijeme već bio u Parizu. Pa majka je bila od početka moja najveća podrška. Interesantno je to što ni moja majka, ni nitko iz moje obitelji nema veze s klasičnom glazbonicom. Oni imali tradiciju slušanja klasične glazbe, ali moja majka odmah prepoznala da je to nešto vrlo bitno u mom životu, da to meni jako puno znači. Mama išla na sve koncerte, mama bi, ja prve dvije godine nisam imao klavir, pa sam vježbao ili u nekom domu časnih sestara, ali sam vježbao u glazbenoj školi. I mama bi uvijek s menom išla na ta vježbanja, ona bi sjedila, nešto čitala, ja bi vježbao, tako da najveća podrška u stvari u životu od početka je bila majka. Tonči i Mel su došli zajedno u Pariz, sreli smo se u nekom hotelu. Sjećam se da sam imao ogromnu tremu, jer ja sam jako dobro znao ko je Mel Bush i osjećao sam velik pritisak svirati pred njim. I nakon moje svirke on se oduševio, rekao je samo kratko da je njegova potraga završena, i u stvari od tog trenutka moja karijera je krenula vrlo, vrlo brzo i vrlo rapidno. He actually played for me on the piano in the foyer at the hotel in Paris, and I was immediately struck by his charismatic ability and his communication ability, and he had this tremendous charismatic presence, if you like, as well as a great virtuosity of the piano, and it was a stunning combination, and along with his looks and his general persona, and he's an extremely intelligent person, I thought this was, I was in the presence of somebody very, very special, and I felt from day one that Maxim had the potential to be a world star and sell records all around the world, and thankfully, luckily if you like, Maxim and myself have been proven right, because he's had hits now in over 40 countries around the world. Nakon toga sam potpisao ugovor sa Mel Bushom i EMI-om, i onda je moja glazba postala malo drugačija. Moj prvi album Piano Player, koji je u stvari bio i najveći uspjeh. Ja znam da Piano Player se izdao u 57 zemalja u cijelom svijetu. Jako puno sam morao raditi, jer ja sam bio novo ime koji je htio predstaviti svijetu i svom tržištu, i znam da sam, ja mislim, prvu godinu jedno 8-9 mjeseci bio na putu. Većinu toga sam davao intervjue, znao bi imati po 20-30 intervjua u jedan dan. Jeleno sam, to je bilo vrijeme kad sam se trebao predstaviti publici. Ladies and gentlemen, please welcome Maxim.
Koncert u londonskom Run House-u. To je bila svjetska premijera Maxima i svjetska premijera mog prvog albuma Piano Player. I u isto vrijeme to je bio prvi moj live performance sa crossover glazbom. Bilo je 750 ljudi, oni su cijelu tu, to je legendarna dvorana Run House koji su stari rockeri svirali u Londonu. Oni su potpuno preuredili samo za moj koncert. Znam da su došli iz cijelog svijeta, novinari cijelog svijeta i direktor EMI izdavačke kuće za koju sam bio potpisao. I to je za mene bilo toliko uzbuđenje, to je prvo što je bio prvi performance, drugo imao sam, vrlo sam bio svjestan koja je težina tog koncerta i da su iz cijelog svijeta ljudi došli samo da mene vide. Tako da sam imao ogroman pritisak, ali eto, na kraju sam baš sad se opustio i uživao sam u tom koncertu. Bilo je to sa mojim bendom i imali smo repertoar skoro od sat i pol. Znam da prvi put kad sam došao u Hong Kong, ja sam već prodao zlatnu ploču, tako da jako puno ljudi već znalo za mene, jer su oni radili velike promocije. I jednostavno, to je jedan šok za mene kao glazbenika koji dolazi iz jednog potpuno drugog svijeta, dakle klasične glazbe, gdje sam došao na aerodrom i tamo su stali moji fanovi sa natpisima, s mojim imenom. I sjećam se tri cure, Bella, Maggie i Crystal, to su bili moji prvi fanovi u cijelom svijetu, znači to je bio moj prvi kontakt s njima. I nakon toga sam imao showcase, dakle predstavljanje par kompozicija svog albuma i potpisivanje autograma u jednom ogromnom prostoru, u velikom prostoru u Hong Kongu i došlo jako puno ljudi i to je bio taj prvi moj performance, dakle live ispred publike i znam da je moje razmišljanje bilo, oni su bili toliko uzbuđeni da su stalno, oni su vrištali cijelo vrijeme da su sad svirao i to je mene jako iznenadilo, jednostavno nisam navikao na takve atmosfere u koncertnim dvoranama gdje je sve vrlo tiho, jel, tamo je cijela poanta slušati glazbu. Jednostavno, trebalo mi neko duže vrijeme u stvari da se ja počnem navikavati na to da u stvari to je takva atmosfera na koncertu i jednostavno to će tako biti u budućem. Čovjek izabrao taj put, mislim da je njegovo pravo da on artikulira svoje želje prema svojoj procjeni situacije. Bio sam malo iznenađen, ne pretjerano, bilo mi je samo važno i to jednom prilikom sam mu rekao da to što radi, da radi dobro, da radi kvalitetno i on to stvarno radi visoko profesionalno i to je najvažnije od svega. Druga je stvar što mislim da je njegov interpretativni fundus daleko bogatiji od onoga što pruža taj njegov rezultat u ovim bar meni dostupnim snimkama i koncertima, jer imam dojam da sa tim svojim sposobnostima koje ja uvjetno nazivam sposobnostima medija, da može daleko intenzivnije posredovati nešto što je puno suptilniji iskaz umjetničkog rasta i umjetničkog dojma nego što mu dopuštaju sve te elektronske makine koje su u tom njegovom uvjetno rečeno bendu, odnosno u toj elektronskoj režiji njegovih koncerata moguće.
Moj drugi album je bio Variations Part 1 and 2. Na moju inicijativu taj album se sastavljao od dva dijela. Prvi dio je bio crossover koji je dosta bio moderan i ovako više klubski, a drugi dio u stvari je bio klasičan koji smo snimili sa Kraljevskom filharmonijom u Abbey Road studiju u kojima smo svaki moj album snimali. Tako da ja sam uvijek htio držati tu jednu klasičnu stranu, svoju jednu klasičnu konstantu, eto tako čak i kroz taj drugi album gdje sam ostvario ta dva dijela. Njegova najveća vrijednost to da nije bio isključiv, prema tome ja sam čisti klasičar, jer veliki broj pijanista jednostavno možda ne bi pristao na ovaj put, znači da kombinira sebe kao klasičnog pijanistu i kao crossover izvođača. On je tu bio vrlo širok. Shvatio je da je najbolji put da proširi tu priču prema publici, da se adaptira i na ono što civilizacija i tekovine traže. Možda će ono što mi danas radimo u budućnosti biti klasična glazba. Upravo ta suradnja sa Melom je bila prilika, dakle, da se otvore vrata diskografske industrije na svjetskoj razini. Ugovor sa EMI-em, mi smo sa njim počeli raditi kroz EMI, Bond je bio Universal, značio zapravo prekretnicu u njegovom životu, jer nije bio tretiran, znači nije imao tretman da je gurnut u svijet i tretman promocije kakav imaju klasični glazbenici. Razina te promocije je jako slaba. Pavarotti, Carreras i Di Domingo, oni su po pojedinačno, dakle na svjetskoj razini, prodavali između 20 i 50 tisuća CD-a tada početkom milenija, 2000. godine. Njih tri su postala biznis onda kad su postala tri tenora. I tad su počeli, kada ih je uzeo jedan impresario koji se zove Mario Draghi, kada je njih trojicu privolio da nastupaju zajedno, tad su napravili svjetski iskorak, dakle i u broju prodanih ploča, ali u posjećenosti koncerata i svega onoga što su radili. Pojedinačno, svaki od njih, ni danas, a ni onda, je bio zanemariva stavka u diskografskoj industriji. Kad je on njih trojicu stavio na binu prvi put i skupio 50.000 ljudi na jednom mjestu da ih dođe gledat, kada su oni pjevali samo najpoznatije arije, kada su počeli njih troje prepjevavati pop pjesme u nekakvim klasičnim aranžmanima uz pratnju velikih orkestara, tada je muzika krenula jednim drugim putem i industrija. Tog trenutka je Maxim prodao, dakle, prvi CD, ne znam kako se to da, mislim, 1 milijun komada, što je u usporedbi sa osmom tricom, dakle, bilo baš pravi pop star učinak. I nama je bilo vrlo bitno da promocija Maxima kroz EMI ide kroz na taj jedan, ona jest bila u okvirima crossover i klasičnih izdanja, ali je njegov marketing bio na pop razini, dakle onako kako se ulaže u pop izvođača. Normalno da ne možete vi sad doći iz Hrvatske, pokucati na vrata, reći gledajte, imamo svjetsku senzaciju, on će biti, ako iza vas ne stoji neko ko na svjetskoj razini već ima rezultat. S tim u vezi i ja sam imao u životu sreću što sam naletio na Mela, i on isto tako, a mislim da je i Mel zadovoljan što je u nama stekao i prijatelje i doživotne suradnike. On je bio među, svakako među najtalentiranijima u cijeloj toj plejadi mojih đaka. Bio je u to vrijeme na neki način jako omiljen na akademiji. On je kao figura je ovako dominantna i znam da je bio zapravo za vrijeme studija i miljenik i profesora. Ovo što on sad radi je na neki način dio njegovih
uvjetno govoreći, fanova među profesorima se malo osuo, jer ima dosta njih, dosta mojih kolega koji to ne odobravaju, koji misle da on zloupotrebljava svoj talent za jednu glazbu koja to nije zaslužila. Ali i dalje sam mišljenja da je tu najvažnija zapravo njegova volja da se time bavi i njegova želja, a moja nada da se jednoga dana i povrati na te stare staze klasičnog izričaja. Crossover je za mene vrlo intrigantna, pogotovo sa ovom periodu mog života, zato što u privatnom vrijeme uvijek slušam tu elektronsku glazbu koja mi je vrlo interesantna i bliska meni. U stvari sam cijeli život u klasičnoj glazbi, onda mene ta fuzija, na primjer te dvije vrste, potpuno oprečne na prvi pogled glazbe, me strašno intrigirala. Ja to nekako vrlo jasno odjeljujem, to su potpuno različita dva žanra za mene, ja to ne mogu uopće uspoređivati. Meni su moji koncerti crossover, gdje imam potpuni light show, ne znam, imam band na stage-u gdje se svira na stadionima, je potpuno drugačije nego jedna atmosfera gdje sviram, ne znam, Rahmanjinova ili Beethovena u dvorani od 2000 ljudi u potpunoj tišini. Tako da to su neka potpuno dva različita svijeta, ja sam jednostavno sretan što mogu kombinirati i mogu uživati u najboljem od ta dva svijeta. On je u prvom redu klasični pijanista, a ovo sve ostalo kako će se razvijati po pitanju crossover muzike ovisi o tome u kojem će svijetu, u kojem će smjeru uopće ići civilizacija, u kojem će smjeru ići glazba i u kojem će smjeru ljudi postajat manje ili više emotivni. Ovoga trenutka emocije su te koje u dobrom dijelu civilizacije gube bitku i stvari, ljudi se polako pretvaraju u jedne globalizirane orvelovske likove, što može vrlo štetno djelovati na općenito cijeli spektar emocija koji u glazba nudi. A on je ipak čovjek koji je sazdan od emocije, a i mi sa njim koji radimo. Ja ne vjerujem da ćemo izgubiti tu bitku sa emocijama. I zato treba vjerovati da će to trajati. Specifičan talent, to je da on može napisati glazbu koja je predivna i koja u stvari u jednom vrlo kratkom roku se toliko zareže u tvojoj glavi. Znam da kad smo snimali prije, kad bi bili u studiju, sad bi snimali jako puno kompozicija s cijelog albuma, sve tu bilo Baha i Beethovena i snimali smo cijeli dan i Tončijeve te kompozicije. Ja mislim da u 90% slučajeva na kraju dana kad bi izlazili iz studija, svi smo zviždukali Tončijeve kompozicije. To je jednostavno to što on ima, napiše tako predivnu glazbu koja ti jednostavno ureže se u način. Tonči za svaki moj album piše u prosjeku 4-5 kompozicija. Pola ih je laganijih tempa, ovako neke romantične, lijepe melodije, a pola ih je dosta ovako dosta zahtjevno tehnički i
mi već znamo otprilike, on zna kakve kompozicije ja volim, na primjer, dosta disonanci i ovako nabrijano, mogu reći, a ovaj... Interesantno mi je to kad, na primjer, šaljemo sve kompozicije sa tih albuma, kad šaljemo u Aziju, izdavačkoj kući, ili, na primjer, kad fanovima šaljemo, i kad oni to poslušaju, onda od svih tih kompozicija, sa bilo Beethovena, nekih klasičnih, vrlo često se dešava da izabiru baš Tončeve kompozicije, tako da mi je to posebno drago. Hrvatska rapsoda je jedna posebna kompozicija za mene, zato što ima elemente tog nekog hrvatske glazbe, hrvatskog folklora. I znam, na primjer, da to je jedna od najpopularnijih kompozicija među mojim fanovima u Aziji. Pogotovo u Japanu, na primjer, gdje su oni dosta temeljiti, njih sve interesira, moje porijeklo, znači moja zemlja, hrana, navike, na primjer, i tako cijelo to, cijela kultura i background u ovoj zemlji. Što se tiče kompozitora, uvijek sam imao jednu tendenciju ići prema ruskim kompozitorima. I jedno 80% mog repertoara su stvari ruski kompozitor. Počeš od Prokofjeva, Rahmaninova, Stravinski. Svom terenu i ta njegova popularnost koju sam ja sam bio svjedok jednom prilikom kad sam imao jedno gostovanje u Tajlandu, onda sam organizator, to je bila jedna asocijacija koja se zvala Chopinovsko društvo, baš ljubitelja klasične glazbe, molili su me ako mogu da donesem sa sobom ploče, ne moje, nego maksimalno, jer su vidjeli da sam bio njegov profesor. Moj menadžer Mel Bush, on je uvijek smatrao da olimpijske igre za glazbenika je jedna od najboljih načina da se prezentiraš ti i tvoja glazba, jer je gledanost ogromna, cijeli svijet to gleda i jednostavno, ne znam, kad sudjeluješ među olimpijskim igrama, znači onda imaš priliku se predstaviti cijelom svijetu, tako da smo mi dosta lobirali i dosta se povezivali s tim olimpijskim igrama, na primjer u Grčkoj, izdana su bila, mislim, dva albuma. Nakon toga, naravno, olimpijske igre su bile u Kini, u Pekingu, koje je jedno od mojih najvećih tržišta. Tako da me kineska televizija, kineska vlada su me angažirali par mjeseci prije toga da snimim. Snimili smo 4 spota na 4 moje pjesme koje su imali priču. Snimali smo na 4 različite lokacije. Svaka ta priča imala nešto vrlo bitno za kinesku povijest. Pa smo bili na nekim planinama odakle kao Kina potekla i neke predivne priče o vezi povijesti Kine, pa na Huangho rijeci i tako. I onda su oni koristili te spotove u stvari za svoj olimpijski kanal glavni i to su bile kao spotovi kojima se pronovirala sama olimpijska olimpijada u stvari. Nisam imao strah od uspjeha, ali sam uspjeh vrlo dugo priželjkivao i jako sam puno radio da bi to postigao. A što se tiče straha od neuspjeha, mislim da je jedan od najboljih savjeta što sam dobio u životu i u svojoj karijeri profesionalno je savjet od mog menadžera Mel Busha, koji mi je na početku moje karijere rekao da nikad uspjeh ne smiješ shvatiti, doživjeti kao zdravo za gotovo, jer glazbena industrija je jedna od najnepredvidljivijih biznisa u show biznisu, tako da jednog dana ti se čini da si na tronu, 10.000 ljudi obožavaju tebe i tvoju glazbu. Jednostavno, sutra se to tako brzo promijeni i ljudi te više ne poznaju i dolaze neki novi ljudi. I mislim, kad
to nekako postaviš u svojoj glavi na takav način da znaš da budeš spreman da se to jednog dana može desiti, onda kad se to stvarno desi nekako je to lakše podnijeti nego kad imate puno tih umjetnika koji onda imaju probleme poslije psihičke i tako, vrlo se teško s tim nositi. Mislim da je kod mene olakotna okolnost bila ta što je moj veliki uspjeh krenuo sa 26 godina, dakle ja sam onda već bio izgrađen kao osoba i mislim da je puno teže mladim ljudima koji to dožive taj uspjeh sa možda 16, 17, 18 godina kad su još mladi i nesigurni i tek se izgrađuju, jer onda može doći do problema kako u psihičkom razvoju i tako, onda se nekako ljudi potpuno drugačije odgajaju. Kažem da sam imao tu sreću u stvari da sam preko Tonča Huljića koji me upoznao me sa Mel Bushom i da je moja karijera onda nastavila se u tom smjeru. Nikad nisam smatrao sebe najboljim pijanistom na svijetu i vrlo sam svjestan da postoje neki koji su puno možda i bolji od mene, ali oni jednostavno nisu imali tu priliku kao što sam ja imao i nisu imali tu sreću. Jednostavno, meni se to tako nekako poklopilo, nekako dogodilo bez obzira na kvalitete koje ja imam. Ali to se desilo vrlo kasno, ja sam sa 26 godina u stvari tek stupio kontakt sa mojim menadžerom Mel Bushom. I jednostavno ono što je prije bilo u mom životu gdje sam ja bio sam sebi menadžer, morao sam vježbati, radio sam dizajn za svoje plakate, radio sam intervjue, te plakate sam lijepio sam po gradu i tražio sam sam sebi kod direktora firma, sponzorstva i stipendije, ali jednostavno sam sebe, ni moji roditelji mene nisu mogli uzdržavati u mojim školovanjima. Tako od svega toga što sam morao se kompletno brinuti za svoju karijeru je došlo do toga da sam imao dva ureda koji su brinuli za sve moje potrebe. Dakle, to je ured Mel Busha kao menadžmenta i ured EMI-a, moje izdavačke kuće. Tako da od najbanalnijih stvari, naprimjer plaćanje računa i nekih ovako životnih osnovnih stvari, u stvari više mi nismo trebali voditi računa. Mnogo mladih ljudi ili njihovi roditelji pitaju za savjet za njihovu djecu, jel, kako, što napraviti, jel, kako postići taj uspjeh što prije u stvari. Ja znam da moj uspjeh sam dočekao jako kasno, taj veliki uspjeh koji se desio sa 26 godina. Moj put je bio vrlo dug i vrlo trnovit da dođem do ovog gdje sam sad. Ja uvijek kažem kad si dijete postoji puno drugih stvari koje su puno interesantnije nego vježbanje klavira. Nažalost, vježbanje klavira i nekog drugog instrumenta zahtjeva puno discipline i jako puno vježbe. A kad si mlad, naravno da postoji puno drugih stvari koje se čine interesantnijim. Ja sam isto bio takav, nisam baš puno ni vježbao. Ali uvijek kažem nekako, ako si uporan, kao što sam ja bio jako dugo vremena, da sam se preispitivao, da li uopće ima ovo smisla, zašto ovo sve radim. Jednostavno, ne mogu ostvariti tu karijeru, radim sve najbolje, ali nešto se dešava, nešto ne ide, ali jednostavno nisam htio odustati i kad se to desilo, kad se moja karijera napokon otkrila, jednostavno ono sve godine koje sam proveo u muci i ne znam, u preispitivanju stvari su zaboravljene, to je jedna tako lijepa profesija da kao što kaže, uvijek sam sretan što imam to što s čim se bavim, jer umjetnost je tako nešto predivno, morate biti sretni da ste u stvari dio toga.
interest. Yeah. Uvijek mi je posebno zadovoljstvo svirati nakon svih tih koncertnih dvorana u svijetu, svirati na podiju stvari koje ja poznam jako dobro, Lisinski, koji sam u stvari, na njemu sam se odgajao svoje 18. godine, prvi koncert i tu u Lisinskom, tako da to ima uvijek neko posebno značenje. Pogotovo mi je drago što je to predstavljanje mog novog albuma, tako da sam imao priliku predstaviti te kompozicije koje su puno druge publike u drugim krajevima svijeta čuli. I bilo je nevjerojatno, bilo je jako puno ljudi na stage-u, tako da moram reći da nikad nisam svirao sa filharmonijom, sa produkcijom i sa zborom jednim velikim, tako da je uzbuđenje baš bilo na nivou. Izuzetno je tehnički spremljen, tako da cijela ta slika večerašnjeg nastupa se mora zapravo staviti u kontekst jednog visokog profesionalizma kojega nama inače koji puta nedostaje. Jedna potpuno puno intimnija atmosfera, više si povezaniji sa publikom, ako ih je ovako malo, ako ih je manje, onda nekako se osjećaš da više komuniciraš s njima, da se bližiš s njima. Meni se sviđa da on svira ono što bi rekli bez ostatka, on se ne štedi. To je bio i moj princip, ako je to pokupio od mene, ja sam jako zadovoljan. Ali ja mislim da je on to imao u sebi, možda sam ja samo razbudio malo odnos prema rekao bi vlastitoj osobnosti, odnosno poštenje prema talentu koji mu je Bog dao i prema kojemu zapravo on i mora biti uvijek negdje pri vrhu. Uvijek će postati kritike. Moji profesori su meni uvijek govorili u bilo kojem žanru glazbe, u roku, u popu, uvijek će postati ljudi koji neće voliti svoju glazbu i to nekako moraš postaviti u svojoj glavi, onda je automatski zdravije. Nekako moraš postati imun na te sve kritike, na primjer konstruktivne kritike, možeš koristiti u dobre svrhe i to, ali uvijek će postati ljudi koji su zločesti ili zavidni ili nešto će loše govoriti o tebi i to nekako nikad ja nisam baš pretjerano dozvoljavao da me to nešto previše potrese. U principu ja baš ni ne čitam svoje kritike od koncerata jer mislim da su moji najbolji kritičari moja publika, u stvari ja to radim zbog njih, ja radim zbog ljudi koji vole moje glazbu, a ne zbog ljudi koji ne vole. Devete godine maštam samo da budem pijanist, ja u stvari nikad u životu nisam maštao ničem drugom. To je jedino što sam se htio baviti cijeli život. Često me ljudi pitaju za 50 godina ili za 20-30 godina kako sebe vidiš. Nekako uvijek kažem da je klasična glazba jedna malo konstanta koja će vjerojatno ostati cijeli život tu uz mene. A možda taj crossover će se profilirati u nekom drugom smjeru, možda nešto mirnije, ali jednostavno ne vidim sebe kao 50-godišnjak koji svira uz techno beatove. Tako da, eto, nadam se da ću imati priliku i do kraja života se baviti s ovim što s čim se bavim.